Dobro večer, profesore Suniću, u podcastu u pubu. Drago mi je da mogu ugostiti jednog velikana Hrvatske i Europske desnice. Uh, ovdje smo izložili neke od knjiga koje si napisao. Želio bih razgovarati s tobom o tvojim počecima, o, o toj novoj uh, desnoj filozofiji, odnosno takozvanoj novoj desnici, o Alande de Benoit, o Duginu, o tvom putu, o, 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 o tvom predavanju u SAD-u, pa i o tvom općenitoj životu. Pa bi nekako od početka krenuo uh, nešto zanimljivo što si mi rekao malo prije u razgovoru, da si sa 18 godina pobjegao od kuće. Da. To nisam znao ovoga. Zašto pobjegao od kuće? Kada je, je to uopće bilo? Možda je to teška riječ. A to je bilo 71. godine, ja tad nisam bio politički još toliko angažiran, moj tata je. I bio sam, mogu reći, aj ja dosta politički i nacionalno zreo. Međutim, to je bilo vrijeme kad sam ja možda bio i sa Kingsima, sa Led Zeppelinima, Frank Zappa i, i dosta je rock glazbom. I možda moram i to naglasiti, to nije to bilo toliko iz pomodarskih nekih razloga, koliko je to bilo ta cijela hipi ikonografija koje sam ja na neki način prihvatio, više je bio odraz jednog mog antiestecizma, ako tako mogu reći jer mi se nije dopadala ta komunistička Jugoslavija. Logično, ja nisam tada išao u analize niti pravne, niti političke, niti policijske bivše komunističke Jugoslavije, ali estetski je ona meni bila jedna rugoba. Rugoba. Druga je stvar, bila s mojim tatom koji mi puno toga nije govorio iz razloga što je poslije završio u zatvoru i tako dalje. Ali, općenito, bio sam u jednoj familiji rođen gdje je ta jedna hrvatska svijest bila naglašena a kod mene se ona izražavala upravo skroz tu jednu odbojnost prema toj komunističkoj laži, prema tom homo sovjetikusu, prema homo jugoslavensisu, prema tom jednom balkanskom modu svi vendi, prema to ono malo, malo, radi, puno kradi ili ono snađe se druže, tipične te partizanske neke, neke uh, koje ja nisam kao dečko jednostavno mogao prihvatiti. I onda logično, budući da tad sam gledao samo stvari s jedne strane života, mislio sam, logično, bio sam oduševljen sa Zapadom, slušalo se doma Voice of Amerika, ne samo što se slušalo, što sam ja slušao rock glazbu, nego sam također dio biti dio toga. Jer na neki način cijeli taj hippie pokret, pa se to je vrlo jedna interesantna stvar, to bi mi mogli jako puno pisati i govorit, ali oni na mene na neki način bio jedan dobar izazev, a i na neki način, ja, to je bilo i mjesto gdje sam mogao utjeloviti i svoj identitet i svoj bunt, protiv komunističkog sistema. Da sam živio u Americi, tada u ono vrijeme 1971. i 1972. godine sedamdeset tri kad sam putovao vani, kad sam bio taj takozvani hippie, ja bi vjerojatno to na taj onda specifičan način izrazio. Ali ovdje sam to izrazio da sam jednostavno morao pobjeći od kuće i ajde otići u Katmandu, u Kašmir, u Indiju, prije toga u Amsterdamu, u Vondel Park, gdje je bilo jedno stjecište meka hipija. razumiješ? Kako si došao sa 18 godina do Indije, do, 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 do toga to svega, je to iz, ubitno, jedne, iz jedne Jugoslavije, kako si a, čujte, na vlak sjeo Išao sam, i... sam prvo, prvo išao sam u Dansku, išao sam pretežno sve autostopom, kako sam ostao živ, da me sad pitate, ne bi ponovio. Može je to bila providnost nečija, čudno neko. Išao sam pretežno autost, nisam imao praktički ni novaca, ni dinara, ništa nisam nim imao. Ali imao sam neku ludu sreću i evo, išao sam prvo što sam u Danskoj, sam poznavao jednu gospodičnu i to su duge priče i slično kako je to išlo. Onda sam pošli sa autostopom od Kopenhagena sve dole do Brindizija, od Brindizija u Grčku se tad nije moglo, Grčka je imala, nije imala dobro odnose sa komunističkom Jugoslavijom, 71, godine, sam s prve, sam druge godine. pa sam išao sedam dana, neke sam dobio neku vizu, i, ovoga, da, I onda sam poslije do Turske došao, s Turskom i Jugoslavije imala kakve takve odnose i onda logično do Irana, odnosno do Perzije, do, do, do Teherana, dosta, to da je bila sekularna vlada Reze Pehlavija, vrlo moderna zemlja, čak su onda bili tamo McDonald, zamislite, 1971-1972. godine. A onda poslije u Afganistanu gdje nema vlaka, tamo nema opće vučne, tamo samo jedno su dobre ceste bile. I tamo sam, čujte, skupilo se nas desetak Francuza, Njemaca, Engleza, nije ni jedno Hrvata bilo. Ja sam tako bio u toj jednoj grupi, u našem jednom trajebu, u našem nekom, kako bi rekao, u tom svom jednom plemenu. I išli smo sve dolje do Kašmira. I tamo smo došli u Kašaru, podnože, Imala je, Da vam sad ne idem detalje pričati, što da vam pričam, o ganđi, o bangu, o, o... sve, sve, bizarilo, sve, sve bizarilo. drugo, ganđa, to vam je ta biljka od marihuane, to se zove ganđa, to zovu u Indiji, znaju kolege koji su u tom biznisu, znaju vrlo dobro, međutim, mene to nikad nije zanimalo, ali ono što sam volio, to mi je doslo se, ne samo u prenesenom životu, spasilo život, to su knjige sam dosta nadaren za jezike, i volio sam puno čitati, premda sistem kao takav, bilo na zapadu i na istoku, to da ponovim, nisam ga volio. Nipa što nisam volio sistem. I općenito te establishment. A pogotovo je to kod mene i do izreža dolazilo, ono što sam malo prije rekao, i u gimnazijskim danima, kad sam imao probleme, kad sam izgubio godinu dana radi tate, radi 71. godine, baš kad sam na maturi, kad me je gospođa ta rušila, nije bitno, ljudi su živjeli u jednom strahu. Znači, da li svačate, mislim, kod, taj taj okvir koji vam da, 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 želim dati. Ja sam da. jednostavno, neko je to izražavao svoj bunt što je možda išao na vjeronauk. Ja sam išao do duše kod patera Katelinića sa 16 godina na, na vjeronavok. Tu smo pjevali um, um, Ano Domino i krasno poznavao sam Patera Katalinića, on je bio u zatvoru tamo 68. 67. To je znači pred mojim hipi danima. I moje kolege su završili možda u nekom katolicizmu, možda su otišli studirati teologiju kao vi i slično. Ali ja ti si sam... postao kritičan prema crkvi, kritičan, prema hršćanstvu. Ja uvijek je uvijek tako i uvijek sam uvijek sam se volio pitati, kao i dan danas volim se pitati kako ona druga osoba misli. Kako misle gospoda ili drugovi, post drugovi izmožemo i prije nego što njih počnem kritizirati, moram shvatiti njihovu poziciju. Moram poziciju, moram vidjeti njihovu motoriku ah, i ne samo fenotip, znači ne samo fizionomiju, nego moram znati koji je njihovi genotip, odakle dolazi, koji, što su oni naslijedili, iz kakve familije. I to je on posao koji zahtijeva vremena. Ja ponavljam, nisam nikad volio institucije i nekako mi je hippie dani, jeste, oh, to je bila ta hippie kultura hmm. iz zapada, šta je to, Flower Children, kako se to zvalo, ja sam živio u tome. Sam učio taj engleski sleng od Frank Zappe, od Frank Zappe, znaš, <laughs> čuli ste za njega. To sam bio prvi, razumijem. Zanimljivo je da neko ko ne. ne voli institucije, na kraju završi kao... kao glavni intelektualac europske desnice. E, to ću vam reći, to sam kasnije shvatio, to sam, interesantno, to mi je bilo jedno životno iskustvo, praktički imao sam s devetnaest godina kad sam se vratio iz Indije, kako sam se teško, prebolio sam tamo, da odmah kažem, nisam se teško drogirao, ali sam imao dezenteriju, tetanus, kako sam sve preživio, da vam bolje ne pričam detalje. Ali to je jedno životno iskustvo. Meni je ideal bio Baudelaire u ono vrijeme ili recimo jedan, kako se zove, Bajron. On je išao, znate Bajron, išao se Ej. u Grčku tući. Onda De Quincy, da bih mogao nabrajati tisuće autora, koje, tisuća, desetka pa uzmite čak i Janka Polič kamova. Za šest godina otišao iz brisove u, u španjolsku kad sam bio prije smrti ona me je dosta volila gospođa vesna pa uh, ne paronju sam poznavao no uh, mirjana pavelić ona, ona me Aha. jako volila i jedna i druga ja zvolim, kod nje sam često znao dolazi doma pa smo često govorili o janko polić kamo zna janko polić kamo je umro u španjolskoj ali on je meni ipak predstavljan ideal kao i matoš jer nisu oni bili purgeri, blesavi koji su samo razmišljali o svojim sinekurama i o dobrom životu, nego su nešto u životu htjeli ne samo proživjeti, doživjeti, nego nešto i podijeliti. To su moji ideali bili u to vrijeme. I imao sam sreću da sam u takvoj familiji bio rođen, da sam od malih dana, još od svoje treće godine, tu se obavezno čitalo i latinski, talijanski, njemački, i francuski, to se samo o knjigama govorilo. Tako da sam sladao i njemački, i francuski, i ovoga je engleski vrlo vrlo rano i to mi je pomoglo poslije u mojem uh, profesionalnom životu kasnije sam shvatio kad sam se vratio iz indije kad sam još svoju kosu i dignuo rinčice obadvije ako se želite boriti protiv sistema nemojte se boriti na taj način da vas sistem diskreditira već odmah po vašem, po vašem izričaju vi ćete najbolje se boriti protiv sistema ako uđete u njega drugim riječima da se ovako pučki izrazim ja ću se puno bolje protiv sistema boriti ako završim doktorat i obučem lijepo guči djelo, dobro nemam ga sada imam ga doma armani ili lijepe cipele i u sistem bilo da je to sistem u eu bilo da je to sistem u state Departmentu, vjerujte mi ne govorim na pa pola tamo Ljudi koji radi su bilmezi, ljudi niske inteligencije, to su obični ljudi, birokrati koji samo gledaju svoje, svoje financijske interese. Mogu, možemo i ove naše lokalne nabarajati, kako se zove onaj koji rače onaj par tih ljudi iz diplomacije, sjetit ću se i mene, i pola tih naših diplomata. Nisu to neki ljudi sa čvrstim uvjerenjima, niti čvrsto karaktera, nego žive za svoju karijeru. A to je interesantno razmišljanje o sistemu. Što je uopće sistem? Uh, Borba protiv sistema, kako bismo se borili, moramo znati što je. Pa tu mi se čini da, ste, da si nekako na tragu Gramšija, ali, ali vratit ćemo se na to malo kasnije, samo bih htio malo linearno da da hodamo kroz ovaj razgovor. Ok, u Indiji si, pod da. Himalajom, da. Uh, sa tim nekim ekipom iz Francuske, iz Njemačke i tako dalje, puši se trava i tako se se Puno trave, užasno puno. <laughs> okay. I znate, vraćaš se nakon Indije odmah u Hrvatsku, ili? Ne, idem onda, onda ovako, idem dole do Goa. Goa je nekad bila portugalska kolonija, to je sada Indija, indijska jurisdikcija do 62. godine. Goa, to je jedan katolički dio, odnosno katolički, ajde, pretežno su dali katolici, indici, 62. je prešla u ruku ako se ne vraćam Indire Gandhi, odnosno indijske vlasti. I onda sam se posle vratio doma, jer sam već 19 godina sam već bio strašno, ono, neću reći, patološki, a to je teška riječ, ali sam bio razočaran. Praktički jedan dio mog života koji obično ljudi završavaju sa 40 godina je već bio završio Jer vidio sam da je sve prolazno, da je sve iluzorno da ti rajevi zemaljski, da se izrazim bodlerovski, da su jako prolazni da vam samo mogu štete napraviti. Uh -huh. Bilo da je to droga, bilo da je to duga kosa, bilo da je to profesionalno, da je bolje biti ljepše ošišan i dobro obrijan, da ćete puno bolje sladati vašeg neprijatelja, nego da ga sad počne vrijeđati sa nekim za dom spremnim razgovorima i tako dalje, razumijete. I ući u psihu mog neprijatelja, to mi je itekako bitno. I uglavnom, kad sam se vratio, vratio sam se 73. godine, baš je bio snijeg, to je onda bila mučnina još, Malo se sjećam učinjena u smislu psihološki, ako ja, gledate Zagreb, bio sav otučen, jer je bila bio je slom hrvatskog proljeća. Ja kažem, ja nisam to dnevno politički toliko osjetio kao moj tata, koji neće bio prijatelj od Zlatka Tomičića i od Franje Tuđmana, da vam sad ne pričam cijelu priču, Prije da meni to u karijeri nije niš pomoglo, niti je moj tata ikad tražio nekakve beneficije. I onda se, i uglavnom, ja sam onda, ajde imao sam sreću, poznao ženu, da sad ne idemo u neke privatne stvari, i ja sam onda upravo shvatio ovo što sam malo prije rekao. Ako završim fakultet, a tu sam bio dosta talentiran, što sam studirat romanistiku i anglistiku i bio sam prvi. Ono, za tri i pol godine, htio <laughs> sam to odvaliti. Gospodin Kalođera, gospodin Vinja, Vojimir Vinja i ma gospodin Matvejević. Kakav god je bio Jugoslaven, ali moram priznati, imao je karakter. Gospodin Matvević je bio jedan rijetkih ljudi, tu moram na vlasti, koje se angažirao za mog čaču, za mog tatu, kad je tata bio u zatvoru 83. godine, u Lepoglavu, u Lepoglavi i u Šibeniku i dolje. Njega je, znate, Ante Nobilo je za njega tražio visoku, još veću kaznu i za moju sestru, ali um, gospodin Matvejević, znači koji je bio moj mentor na francuskom jeziku, jer meni je gospodin Matvejević, kakav god je on bio Jugoslavenčina, i Ljević, ali to, ja sam praktički čitao literaturu koja je čak i u Francuskoj bila zabranjena, <laughs> razumijete? Da, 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 Znači, ja da ovdje ne kažem koja se nije smjela čitati, ne, ne mislim to samo na Složenicina ili na, na, recimo, neke, ili na neke naše hrvatske pisce, nego konkretno i na francuske poznate pisce kao je Louis Ferdinand Céline, koji je poznat u Francuskoj, prema su mu par dijela, par pamfleta su mu zabranjeni, da sad ne idem, u detalje, nemamo se zamišljati da je u Francijskoj i Njemačkoj situacija puno bolja nego što je danas, odnosno što je nekad bilo u komunističkoj Jugoslaviji, postoji jedna intelektualna represija vrlo delikatne naravi koju je teško i prepoznat. Ali on je meni to dao da čitam. I bio sam, završio sam jako brzo, neke svoje kolege tu i tamo eventualno ih srećem, i evo, onda sam ipak shvatio jednu stvar da je na temelju tog mog a, tih mog znanja i tu jezika i jedne u, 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 uređenosti i fizičke, ako tako se mogu reći, da mi to može dosta pomoći čak i u borbi protiv sistema, gledajući u globalu. Nakon toga vrak mi nije nadao mjera, razumijete, uvijek me nešto bockalo i slično, i slučajno takva je bila dijelo, bile su u okolnosti, možete to i na Wikipediji pročitati, nije tajna, jedna kolegica koja je isto romanistiku završila, to je bilo tamo sredinom 70. godina, da sam imao 26 godina, rekla mi je kako Ingra tehnika traži prevoditelja za Alžir. To Alžir je zemlja, danas je u slovi kao sekularna zemlja, nekad je to bila ne samo departman, ne, on je bio dio francuske jurisdikcije do 61. godine, to je bio dio francuske la France Algerienne, kako francuzi kažu, alžirska, francuska, tamo je puno živjelo europljana, čak i Hrvata bilo, odnosno Portugalac, dva milijuna ljudi je bilo. I znate i sami što se s Alžirom desilo, 62. godine, i nakon toga, da ne idem sad u Titoizam i Jugoslaviju, Jugoslavija imala jako dobre odnose sa revolucionarnom projugoslavenskom i prosovjetskom vladom u Alžiru. god to nije bila komunistička vlada, ali bila je samo, kako bi rekao, <hum> nesvrstana vlada. I dobro, Ingra je imala tada dobre projekte, dobro su plaćali i tražili su prevoditelje za francuski jezik. Ja sam tamo upao, da se razumijem, to je pustinja bila u Biskri i tamo dosta se u nije bilo lagano, ali bilo je tamo dečki dobrih i ja općenito mogu reći kaj se tiče moj karaktera ali to vama i vašim gledateljima ostavljam na, na prosinu. Ja se puno normalnije osjećam sa ljudima sa sela, gdje živim tu u Hrašću, i sa običnim ljudima, s radnicima, nego sa ovim našim kvazi intelektualcima na filozofskom fakultetu, koji praktički nikad nisam volio polu intelektualce, o tome možemo puno govoriti, jer su ljudi od srca. I dobro sam s njima surađivao, znate, imaju ljudi problema, treba nešto otići, obaviti na policiju, ovo, ono, prevesti neku radnu dozvolu, dobiti i tako dalje. Bio je život težak, ali ali, ajde, mogu reći da sam pristojne novce za radio, radio, za one naše pojmove. Vrlo pristojne novce za jugoslavenske pojmove. Krajem 70. do 80, 81. 82. sjećam se, baš je Tito, kako smo ga mi zvali, JBT, Josip Broz Tito, on je baš umro, kod je 81. droge, -ba, baš se sjećam, mi smo to televiziju gledali, Ali nije to niš, ništa bilo specijalno ispolitizirano, razumijete. I tamo sam lijepe novce zaradio i kakav ja jesam, po prirodi mogu vam reći, mene je specijalna Auti, kuće, to me samo zamara i to mi ide na živce i kad me ljudi pitaju i kad me gledaju kaj imam, vozim Daciju, ajde ako želite. Volim da me ljudi pitaju knjigama, mene zanimaju jedna široki obzori i horizonti, želim ih proširiti, vidim da, da, u koji mi je smisao života. Ja sam lijepo te novce što investirao, jel, pa ste nije to samo tako bilo otići u Ameriku. Išao sam, dobio sam vizu odmah i otišao sam u Ameriku. I odmah, kako sam došao u Ameriku, mogu vam i to reći. Gdje u Ameriku? U Kaliforniju? U Kaliforniju, odmah, odmah u Kaliforniju da. Tamo su me primili na univerzitet, tamo sam upisao da. političke znanosti. Uh -huh. Pa to nije ista priča kao političke znanosti za vrijeme komunizma. Je. Po ovaj, ponašu dole u Lepošićevoj ulici, možemo o tome sat vremena govoriti, to je bila praktički udbaška intelektualna ispostava. To nikad nije bila neki fakultet do 90. 90. se mijenja, ljudi su u strahu bili, neki su zbrisali u penziju i tako dalje, poznam manje visi cijelo društvo, znam i genealogiju politološkog fakulteta, to je bila udbaška kao i na prisavlje, to su bile, mi smo nimi bili ovce u Americi. Da. I samo da vam kažem par detalja koje će vas zanimati. Kako sam došao u Ameriku, to logično studirati, išao sam logično, bavio sam se prvenstveno sa tim idejama o kojima ćemo sad govoriti, desnica, konzervatizam, revolucionarni konzervatizam, intelektualni fašizam i cijela ta brdo te literature koja je praktički nama nepoznata, ali odmah sam se povezao s kim? A sa hrvatskom emigracijom. S kim? Sa Jakšom Kušanom iz Nove Hrvatske. Odmah čim sam došao, čim sam sletio 83. godine, bilo je Hrvatski klub tamo u Sakramentu isto. Išli smo tamo, ali malo smo išli na živce te njihove ekstravagancije, ta jela i pila. Ja nisam baš od toga, da. pa to se luksuziralo. Možemo i o tome kritički govoriti. Dosta mi je tih malih Hrvatska od Sidnija do Santijaga. Nek dođu ovdje i ovdje ne grade. A same male Hrvatske same, tamo su uložili milijarde kuna za milijarde dolara i pesosa u te male stvari. To malo ja skrećem. I samo da vam kažem, i ja sam ni pet ni šest ja sam dobio politički azil preko profesora kolega reko interesantno je to ne e vidite to je interesantno to se baš poklapalo kako sam ja dobio politički azil osamdeset tri godine poklapalo se kad je moj tata bio hapšen odnosno uhićen uhićen ne bi rekao da je to neko cinkario, prveno da znate kako je to bilo nekad u nama u emigraciji. Svi smo ono govorili, ne treba nama udba kad mi svi sve da je ono. da, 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 Jer bilo je tamo dosta i u Sakramentu i u San Francisco su naši neki dečki, već 81. neke petljali nešto sa nekim, neću da li je to bilo s bombama, ne znam, neke detalje. Ja sam se prvenstveno bavio sa tim intelektualnim stvarima. I povezao sam se sa Matom Meštrovićem. Čuli ste za Matom Meštrovića on je bio glavni, glavna osoba, on je na neki način objedinjavao sve te naše ogranke Hrvatske od Sidnija, Santijaga, Štokolma, sve te Hrvatske grupacije pod svojim na neki način i svojim reputacijom i tako dalje. I što smo išli raditi? Čujte, išli smo paralelno uz moj intelektualni rad, u studiji političkih teorija, uz studiju konzervatizma intelektualnog i tako dalje, studiju povijesti. Ja sam također dnevno politički nastojao, a i to mi je žao što nisam donio članke, lobirat za Hrvatsku. Ja i to moram reći, odmah pogledajte na web stranici ili pa ćete naći moje članke koje sam objavio u New York Timesu, Washington Postu, to su manje više sve politički korektni časopisi, odnosno listovi, i koji objavili su mi članke baš o potrebi o očuvanja ljudskih prava, veće samostalnosti Hrvatske i tako dalje. Tu logično znate i sami kako je to išlo s našom, našom dijasporom. Imate ljudi, oni malo radikalni, ali ja mislim da je i vama jasno i vašim gledateljima da ne mogu ja ići u State Department, znači u njihovo ministarstvo vanjskih poslova, ali oni su svi bili, ono, imali su svoju mantru, mi moramo čuvati integritet i unity i jedinstvo Jugoslavije. Ja ne mogu tamo doći sa nekom ustaškom ikonografijom i vikati za dom spremni, niti vrijeđa Srbe, jer to ne prolazi. To da se odmah razumno. To je na žalosti našoj diplomaciji trebalo malo vremena, oni su pak u drugu stranu skrenuli. Znači, smo... na, znači naša diplomacija je to radila? Ne, nije, oni nisu ništa, radili, nisu znali, čuti, ja sam radio s pola naših diplomata, očite vam na broj imena, koji su bivši, koji su bivši jugonovinari bili, Zoran Bošnjak, onda Drobnjak, Drobnjak, on je radio, on je čak bio suradnik Udbe gore, do 90. sad je visoki diplomat, gospodin Granić, pa on je tri i 84. došao sa gospođom uh, Mir, Mir, ne Špidak, nego gospođom Milkom Planinc, vi znate koja je Milkom do, do, Planinc. Milkom. On je bar, ja kad sam dobio politički azil, on je valjda, on se tam špancirao u centru Washingtona u, u Reaganovoj administraciji. Znači, mislim, sami možete zas, uh, zaključiti kakav je karakter tih ljudi. Pustimo sad njihove stavove. Ne, njemci predivan. Uh, Htio sam pitati izvoditi. ovoga, uh, Ok, uh, jasno je da je naša emigracija radila na uh, rastakanju Jugoslavije, sad neki radili su bolje, lošije, bilo je ta, tu ubačenih elemenata i ta, tako, tako, tako dalje, ali tako, da. uh, ti si tamo upisao doktorat, da, da. A, tamo si doktorirao političke znanosti. Tako Koja je da. bila tema doktorata? Europska Nova Desnica. Dakle, upala si, upala, to je o, to. Evo, to je doslovce, knjiga, oprostite, djena, against democracy. Ja, lo, logično, ja sam sada naslov malo izmijenio iz marketičkih razloga, ali inače, <hkuh> sama moja knjiga kao takva, čak imaju original moje disertacije, ima politološki fakultet, kad su mi nostrificirali diplome, kad sam se vratio 1993. godine, Uh, the European New Right, Europska nova desnica and the crisis of the modern polity i kriza modernog društva. Na, dakle, doktorirao se na toj Europskoj Novoj desnici, pa ajmo sad malo ući zapravo u, u, u tu temu desnica ljevica i na posljedku nova desnica. Da. Ajmo Aha. malo pričati o tome. Uh, <laughs> imali ajmo prvo ovako, što je ljevica, što je desnica? Postoji li tu nekakva jasna linija razgraničenja ili je to više onako, ok, Vidim čovjeka, jasno mi je da je on ljevičar, vidim ovog tu, jasno mi je da je on desničar, ali ne znam koja je substancijalna razlika. Postoji li neka uh, politološka, jasna, re, iz vaše perspektive, iz tvoje, dogovorili smo se da ćemo biti na ti <laughs> perspektive, pa ja ću, onda ćemo ići na što je to nova desnica. Ja ću nastaviti to stvarno skratiti, oko pučki prenijeti, da bude najprihvatljivije za šire slušateljstva izraz desnica i ljevica danas se i nažalost i dalje koristi. Koristi se već punih 150, ako ne i 200 godina. Ne mogu sad ići u samu tu etimologiju riječi, ili bolje reći o genezu te riječi. Ona je nastala nakon za vrijeme Francuske revolucije, bude na parlament i tako da. Dalje. Dalje. Međutim, od danas je ta riječ toliko je zbanalizirana, toliko je strivializirana, uključujući i riječ nacizam. I tu možemo par riječi o tome kazati. Fašizam toliko je banalizirana da ta riječ više apsolutno ništa ne znači. To su postale peorativne riječi ili hrvatski kazano, to su uvrijedljive riječi ako želite nekog poniziti. Čak vi danas ako kažete taj, taj gospodin, on je ljevičar, on ima malo više romantičniju, ljepšu crtu, kad kažete kao priljev, on je ljevičar ili kao imenicu, ali ako kažete da je desničar, već ga zamišljate da je malo ima trbušinu, da voli pit pivu, da mu možda fali koji zub, da mu možda izušio neke vire vani i ga repa ili šta, repa ili mrkva ili ovo. I to, je, to su recimo izrazi koje su se nažalost jako ustaložili, u, ustoličili, pogotovo nakon pet godine. Znači, ako želimo analizirati politički riječnik ili lingvistički kazano, jezično kazano, bože što mi je to prva struka bila, romanistika i anglistika, to se zovu semantička skretanja ili pučki rečeno jezične aberacije, jezična skretanja. Vi danas koristim, koristimo riječ nacizam, to svak svakoga danas zove nacizam, to vidimo dan, danas se u ovom trenutku vidimo kako Rusija, ruska vlast, i ruska politička klasa optužuje ukrajinsku političku klasu da su nacisti, a ovi njima isto spuštaju, ste fašisti. I ti izrazi, ako bi shvatili njihovu genealogiju, ponavljam, moramo ići u pet godinu. Jer taj izraz konkretnom, fašizam i nacionalizam, je užasno izdemoniziran. S time da mi onda zaboravljamo, ja ne želim sad tu niti hvaliti, niti, niti, niti ljubiti te, te pojmove koje stoje iza te riječi, moramo razlikovati pojam i riječ. Međutim, pitali ste me da se vratim odmah na desnica i ljevica. To su vrlo, vrlo abstraktni isto pojmove. Jer vi, konkretno, ja vas mogu prozvati desničar, ali jedan vaš protivnik će vas prozvati da ste neonacista, da ste ekstremni desničar, dodat će tom desničar još možda pridjev ili neku drugu hiperbolu. I zato se ja jako, jako toga ustručavam, ustručavam se koristiti izraz. Ako mene pitate po temperamentu što sam, gdje spadam, ja Boga mi ne znam. Evo ja reći vam otvoreno. Možda sam i ekstremni ljevičar u nekim stvarima. Konkretno, ako mogu pučke, možemo o tome govoriti. Zalažem se za nacionalizaciju banaka. Htio bi da Hrvatskoj banci ne sjedi ovaj cvikeraš, kako se zove, nije bitno, bujđe, pitanje je kako je on došao na to mjesto, isto to je dugačka priča. Hrvatska nacionalna banka e, je u vlasništvu države. to je službeno tako. Možemo malo govoriti o riječi suverenosti, što to znači, i o tome ćemo par riječi kazati. I htio bi isto tako da sve veća poduzeća, uključujući željeznice, još uvijek jesu, da su u vlasništvu države, razumete. A privatno vlasništvo da isto bude do jedne izvisne mjere ograničeno. Isto tako, ja sam protiv toga, ne volim strane riječi, outsourcing. Trebalo bi postati strogi zakoni da stranac ne može kupiti ovdje zemlju. Samo tako. Pogotovo ako je taj stranac ima neke mutne igre. Ja sam, nažalost, kao diplomat, kroz puno toga je prolazio, čak su me i ljudi htjeli i podmititi s tim. Pa sam morao ja... Jadati... To, to je interesantno, pričat ćemo i o tome. Da. Ali uh, ono što da. me zanima, da nekako suzim, um, kada kažemo da je netko ljevičar ili desničar, što sam htio reći. Možda ne možemo točno definirati, ne znamo u tom trenutku što bi to značilo. Međutim, jasno nam je da to odgovara recimo toj osobi. E sad, činjenica da um, neki desničari bi htjeli uh, veći upliv, ne znam, nacionalizacije socijalnih politika, neki manji, mi se ne čini kao substancijalno bitno za priču o uh, ljevici i desnici. Tako. E pa, gledaj, ono što se meni čini, pa reci ovoga, uh, što misliš, meni se čini da bi nekakva temeljna razlika na koju dalje možemo graditi što je ljevica, što je desnica, da bi ta temeljna razlika bila što, što čovjek vjeruje da je njegov smisao, da je njegovo ispunjenje, odnosno, ne točno što, nego je li to njegovo ispunjenje materijalno ili je ono nematerijalno. Čini mi se da Ljevičar mora vjerovati u materijalno ispunjenje, da će raj na zemlji doći ako, ne znam, promijenimo način na koji će se vrijednost kretati u društvu kao marksisti ili nekakva dijalektika, materialistička dijalektika, dok će svaki desničar vjerovati ili u Boga ili u nekakav etnos u tom transcendentnom smislu. Sad, to je jako mutno, nisam dao ništa posebno, ali čini mi se da bi se tu mogli razlikovati ljevica i desnica najviše, ono, substancijalno, da. pa ćemo na to graditi da. dalje. Sad ne znam kako ti to vidiš. Da, pa će. Budemo, to re... prvo ću odgovoriti na ovo mm -hmm. vaše drugo podpitanje, onda ću se vratiti opet malo na te Može. jezične akrobacije, odnosno semantičke devijacije. Jer jedna je stvar, desnica, to ima potpuno drugačije značenje u Americi nego što ima ovdje mm -hmm. u Europi. Konservativ u Americi ima jedno značenje, a konservativa znači u Engleskoj, u Njemačkoj sasma drugo i o tome možemo govoriti. To su izuzetno bitne stvari jer ljudi meću u taj isti koš manje-više iste pojmove. Isto ko rič neokonzervatizam. Neokonzervativam ima znači specifično značenje u Americi, specifično i to, su, to je specifični broj ljudi, veliki broj njih su i židovskog podrijetla, veliki broj njih stavljaju prvo imaju svoju mantru Izrael first, prvo dolazi Izrael na mjesto, cijela njihova vanjska politika dočim neokonzervativci u Njemačkoj i Vajmarskoj republici je sasma drugčija jedna stvar, uključujući i nova desnica. I molim vas, nemojte tu miješati stvari, ja u ovom prvom dijelu knjige te stvari jako pojednoštavljam. Isto imamo desnicu u Srbiji, ali desnica u Srbiji nije isto koja je desnica u Hrvatskoj hos ima jedno značenje, četnici imaju drugo značenje, premda u nekim stvarima imaju nešto zajedničko. Idemo sada na tu filozofsku... E, idemo ekstrapolirati što je to da, zajedničko. E, toč, ovako. Ono što bi grubo mogli reći, molim, mm. pazite o tome, to je druga je stvar u Americi, druga je stvar u kontinentalnoj Europi. Općenito ono što karakterizira desnicu je, neću reći mržnja, nego odbijanje egalitarizma, jednakosti kao takve. Je. I tu je isto težak, širok pojam, jer što znači jednakost? Da li je to samo ekonomska jednakost? Da li to je intele, da li to jednakost u in, kvocentu inteligencije, Da li to je to rasna jednakost? Općenito za desnicu se može kazati da je protivnik prvo i osnovno, protiv progresa. Progresa ne samo ekonomsko kao takvog, nego općenito kao jednog linarnog pogleda na svijet. Znači, linearni pogled na svijet koji dijele i liberali, odnosno ljevičari, možemo, ljevičari djevi, svi, bilo da su oni liberalno orijentirani, bilo da je to možemo ili SDP, ili bilo da je to da komunisti, bojševici, stalinisti, Dobre. oni vjeruju u linearnu povijest, znači drugim riječima, danas mi je lijepo, danas ćemo napraviti elektrane, napravit ćemo vodovode i ovo ono, sutra će nam biti još bolje, a preko sutra će nam biti još bolje. Za desnicu imate apsolutnu jednu drugčiju inverziju desnicu karakterizira prvo kulturni pesimizam. Kad kažem kulturni pesimizam to ne mislim da je tu postoji fobija da idemo u kolektivno samoubojstvo, daleko od toga, nego jedna svjesnost, jedna činjenica da je život prolazan, da život danas jeste, sutra niste i da praktički da, da cijeli, cijeli život je praktički samo jedan kako bi mogu reći kao jedna spirala, danas mi može biti bolje, sutra mi može biti puno gore. Sutra može nakon lijepog dana nastupiti teške oluje, ne samo u metaforičkom smislu, nego u stvarnom smislu, kao što evo vidim da. Da, i svaki dan. I to se ponovno može desiti i o tome možemo govoriti. Znači, odbijanje koncepta o, progresa. Kad kažem progres, tu ne mislim samo na ekonomski progres, nego općenito to je jedan i metafizički Oni odbacuju, desnica to odbacuju, u svim svojim modalitetima, bilo da je to ovdje ili... Znači, jedan tragičan, tragičan, pristup povijesti, je jedan tragičan pristup prema životu, to ne, ponavljam, ne vidimo samo u bojstvo raditi, nego da su sve stvari prolazne. To je jedna stvar. Druga, već ste i sami rekli taj materializam. Ono što karakterizira sve te lijeve grupe i grupacije, uključujući i liberalizam, a to je na prvo mjesto što oni stavljaju, o tome pišemo u knjizi, ekonomiju. Znači, ono što bi mi rekli, gospodarstvo kao gospodarstvo će riješiti sve naše probleme. Ako država ima tu jednu suprastrukturu, odnosno oprosti infrastrukturu, ako bude imala dobre puno novaca, ako bude imala dobre škole, ako bude imala dobre, dobre institucije, onda će ljudi postati bolji. Znači, općenito, tu opet se vraćamo u taj, taj koncept tra tragičnog po pogleda prema povijesti. Evo, možemo prve desničare, ako mogu tako slobodno pod naslov, pod navodnike ih staviti, Sofoklo i svi ovi Eshil i svi ovi D i Seneka, svi ti ljudi u Antici praktički možemo ih nasvati kriptodesničarima, jer su znali ne, ne. da je život prolazan, razumijete, da život ide, da ide dalje i da ne možete vi sad vjerovati u što? u kraj povijesti evo nova mantra ljudi dobivaju nobelove nagrade ne samo nobelove nagrade nego i ovoga čak se ih hvali na mora japanac amerikanac koji je radio stihov da k kraj pa po povijest ide dalje čak kad ja umrem i kad vi krepate i vi ja povijest ide dalje razumijete uvijek će povijesti i dalje bez obzira i općenito taj kraj povijesti, taj finalistički, vi ste rekli malo prije smo razgovarali eshatološki, nije eskatološki, nego eshatol, eshatološki, moramo to reći. Svačate, pa ima to u prvom stoljeću, vi znate što se desilo u prvom stoljeću, bila je kuga Antonijova, kuga velika, kilja onda 140, 132. Hadrian, kad je bio dole u Palestini, pa je ogroman potres, 8 stupnjeva, sve porušili su ljudi, stvarno mislili, on, mas, masu orijentalnih sekta, uključujući kršćanstvo, razum, I takva jedna sazvježđe, mentalno vladalo, Tu čovjek mora puno čitati i uvući se u duh tog vremena da bi shvatio taj jedan kraj. Kraj vremena dolazi, imate Danijela isto piše u Bibliji, isto ka kraj, sve, apokalipsa, dolazi kraj svijeta, ali nakon apokalipse opet imate, život ide dalje. Možda u drugim oblicima, možda u majmunskim oblicima, možda u dinosaurovskim, Možda u nekim drugim rasama, ne znam, ali život ide dalje. Čak neću sada tu <laughs> puno govoriti abstraktno, čak i kad Hrvati nestanu sa zemljopisne karte, što je vrlo vjerojatno, razumijete, s obzirom na naš natalitet i sve, život ide dalje, drugi narodi će nastupiti. Tu je bilo geta, bilo je koja bilo je, znate, pa mi smo vjerojatno, svašta je bilo i nestali su, život ide dalje. Znači, to su dvije stvari, ekonomizam, Znači, vjera u ekonomiju i progres, to je ono što desnica grubo rečeno odbacuje. Dobro. E, taj pesimizam e, pisao se u svojim knjigama osvrćući se na Špenglera dosta. E, tamo je prisutan. Čini mi se da ljudi to dosta pojednostavljuju i govore s čime se ja slažem, ljevica vjeruje u neiskvarenog čovjeka kojega ga iskvaruju institucije. Pa popravljajući institucije, popravit ćemo čovjeka. Moramo konstantno, moramo imati nekakve reforme kurikula. Konstantno moramo raditi na tome. S jedne strane, s druge strane. I sad je ovo jedna zanimljiva točka prijepora. S druge strane, recimo, desničari će reći, ne, čovjek nije takav. Mi katolici ćemo reći čovjek je palo biće, uh, ali me zanima, kao net, ti kao netko ko je pesimističan prema kršćanstvu, na koji način gledaš, na, na koji način gledaš zapravo uh, uh, kad kažeš taj pesimizam? Ok, uh, rekao si nećemo se ići ubiti, zašto ne? Ja bi se sad ubio. Da, A to me podsjeća na Emila Ciorana, čuli ste ga, veliki pisao pisao si U knjiga, da. da. zašto je dobro njega uvijek citirati? njega su on ima strašno ono nihilistički tako ga zovu pisac ima krasan stil i bolje piše na francuskom nego ljudi koji su rođeni francuzi umro je 92 93 godine pa je rekao pitali su ga i Alan de Benoit ga je pitao pa zašto ne počinite samoubojstvo ako na život nema smisla a on je rekao ne upravo mogućnost da imam izlaz u samoubojstvu daje mi nade i daje mi razloga da pišem i da dalje stvaram Razumijete Ili da, da malo citiram ili da parafraziram Marka Twena, ne znam gdje je to napisao, ili u Huckleberry Finnu, kod njih puno možete više naučiti nego od svih tih naših samoupravljača i filozofa sa filozofskih fakulteta. Pa je rekao, živjeti u raju, pa to je prokletstvo. Cijeli život da živite kao ono kad se napušite trave ili kad se ono fiksate na metadonu ili šta ja znam, pa onda 24 sata živjeti u nekom orgazmu ili cijeli život živjeti u raju. Pa ne želim stalno živjeti u raju, razumijete? No, a što, što desničar želi? Koji je njegov uh, e, pa se, tu opet moramo biti oprezni. Koji desničar? Imate tu i katoličku desnicu, imate integrističku desnicu... Okay, uh, imate uh, budući, tu? budući da si no. skeptičan, da. odnosno negativno nastroj na ajmo govoriti nekako o tvojoj viziji. Uh, evo, ti kao Tomislav Sunić uh, imaš moć u Europi učiniti što hoćeš što činiš i zašto to uopće činiš pa gledajte ja polazim ako već mogu ići od svoje vlastite analize polazim od svojih interesa od, svoje, od svojih urođenih interesa možda i, i nasljednih interesa od mojih prapra pra, pra djedova i prabaka i tako dalje ja općenito nastojem, imate jedan kritičan i samokritičan stav prema sebi razumijete ja sam upoznao imam dobre prijatelje i dobre kolege mogu stvarno i prijatelj koji su mi čak i pomogli Velike katolici, integristički katolici, lefevristi ako ih želite tako, razumijem, s kojima se u masu stvari slažem, za razliku od ovog sadašnjeg vatikanskih vatikanizatora, da ih sada ne spominjem, ali možemo i kritički o njima govoriti, koji praktički odbacuju vatikanski koncil, broj dva, razumijete, koji nam je po njihovom stavu i po mom stavu nam je donio komunizam kroz mala vrata, razumijete, i liberalizam i pederastiju i sve te silne stvari koje ja znam iz prve ruke jer sam ih je prošao nekad ko hipira da sam upoznao te ljudi. da jedna sekularizacija crkve i sekularizacija ne samo crkve nego i duhovnog života, razumite kao tak. Da se vratim, znači tu čovjek mora biti oprezan sa tim konzervativcima, a imate s druge strane, kažem, po mom jednome uzasu, ne volim tu riječi, će bolje riječ, po mom jednom svome a, genetskom jednome nagonu, ja nekako sam se našao više čitajući Nietzsche, čitajući Schopenhauer, to toliko mali dečko sam čitao. Još mi tata nije htio da da to čitam Schopenhauer. <laughs> nekako, nekako mi je po stilu i po riječima, čitao sam i u originalu, nekako mi je to više odgovaralo nego jedna, jedna linearna uh, koncept, moram paziti što ću kazati, da se nekome ne zamjerim, aj <laughs> Bože moj, jedan uh, čekanje, jednog života u jednoj blaženstvu, potpunom. Mi... To jednostavno nisam to mogao dokučiti, malo mi je to bilo teško. Nezabira što da, sam išao ja, na vjeronauke što sam ministrirao koji... i <laughs> Pa da, u svojim knjigama se uspoređivao Marksizam i hršćanstvo, da. i sad kad... Uh, molio bih te da to malo elaboriraš, da, ali... Očulać, uh, sad kad ovo sve govoriš, izgleda mi kao da desničar treba biti svojvrstan mazohist i onda uživati u tome a, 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 opet mi se čini da se vraćamo na tu neku čudnu dijalektiku. Morate mi malo to objasniti, to ste možda dobro namjerno rekli mazohista, hoćete mi točno kazati kako? Kao ja ne želim blaženstva, ja ne želim to, ja moram biti kulturni pesimist, da. i što ja točno trebam napraviti pa moram napraviti nešto uh, gdje ćemo maknuti svoje neprijatelje da. čini mi se kao da se stalno pozicioniraš prema da, neprijatelju umjesto da imaš vlastitu da uh... tako. evo uzmimo onda kratko ajde što se tiče mog genotipa, što se tiče mm. mog stava što se tiče mog uzusa moram priznati da mi je jedan ničeov pojam sakralnoga ili možda čak od vedima od, od in maždom mi je bliži mi je čak nego što mi je pojam sakralnog u, u, u kršćanstvu. Uh -huh. Iz jednostavnog razloga, jer polazimo od pretpostavke, možemo nešto kazati o svetom Pavlu, odnosno Saulu, on je bio Saul, da se razumemo. Puno se bavim s tom literaturom, to sam i pisao, ovdje Titans are in town, u ovoj knjizi. Moramo jednu stvar shvatiti, da kršćanstvo kao takvo je bilo samo jedna od sekti ima ste jesenine, imali ste posle se tih sekta u kršćanstvu, ne mogu, ne znam, na, na hrvatskom izraz točno kakve su, su masa njih. I, i jednostavno, sve, sve te sekte, odakle su one pod, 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 od, Odakle su one proizašle? Pa pogledajte malo i pedigre, ako mogu malo ovako, neću teći prosto gledati, bilo da je to Tertulijan, ili da je to Sveti Augustin, koji ima sjajna zapažnja, on je bio inače dobro je bio upoznat sa antičkom literaturom, onda ko još? Manje više svi su oni odakle. Iz Sjeverne Afrike, to nisu bili europejci. To je vrlo važna stvar, kao jedan sveti sao, odnosno pao, koji se poslije prekrstio u svetog pao. On je bio židov, razumijete? I općenito, tu često volim njega citirati njegove, iz njegove poslanice Korinčanima. Često volim to citirati. Ako želimo sad, malo ću polemički govoriti, ako želimo ići u studij protokomunizma i bolševizma i jednakosti, nametanje te totalitarne jednakosti, a možemo pročitati doslovce što je rekao sveti Pavle, odnosno Saul, bivši Saul, koji se prekrstio, koji je bio rimski, rimski državljan, imao je rimsko državljanstvo, možemo reći. Rekao je, nema više ni muškog ni ženskog, prosti, ne mogu ga citirati, parafrazirati. Nema, nema ni židova ni grka, nema svi više. smo mi jednaki pred Bogom. Razumete. Znači, drugim rječima, tu se vidi na neki način već prvi u prvi počecitog proto, ili kripto komunizma, razumete, odnosno bolševizma. I to je moj kolega, mogu reći, Alan de koji je sad objavio knjigu Jezus i se Isus i njegova braća, gdje objašnjava cijelu genealogiju Isusa Krista i njegove mame i ovo ono. I neću sad, ne mogu sad ulaziti u sve te detalje i ne bi se sad htio pravit, važan da sam svu pamet ovog svijeta iskupio. Is, is, is Ko zna, možda se ja koji Matoš jednog dana ili koji Ernest Njünger, koji je isto bio na neki način pogan, možemo reći, a sve u zadnjem trenutku su se prekrstili, odnosno prišli su, vratili su se ponovno svome kršćanstvu, razumijete? ili u sevol onaj drugi slučaj i tako dalje međutim želim samo to naglasiti da pojam sakralnog nije samo uh, monopol kršćanstva pojam sakralnog pojam ono što mi rekli svetog premda nije to ista riječ hajlik imate uh, a ne ima drugo značenje nego što je hajlik na njemačkom i, i, i postoje recimo i kod, kod starog Seneke, kod Cicerona isto tako. Znači što onda te ljudi, to što nisu bili kršćani, što ćemo ih otpisati i reći da su bili kreteni, ne možemo to tome govoriti. Međutim, ono u čemu je problem je što je danas kršćanstvo, i tu sam ja kritičan i prema kršćanstvu, u svom sekularnom obliku, koliko god ono može biti kritično prema marksizmu, a o tome možemo govoriti, i prema liberalizmu i prema sve toj perverziji, tu moramo papi ipak skinuti kapu. I on govori protiv te perverzije i te razno razne pedofilije i šta ja znam, čak i u kršćanskim redovima. Međutim, ima jedna stvar da glede globalnog svijeta, glede tog jednog univerzalnog svijeta, da nema tu velikih razloga između marksizma i liberalizma. Ja ne mogu sad ići tu kritizirati globaliste, koji će tu doći u Zagreb na, na, na sam otvoriti svoje razno razne kvazi dućane i šta ja znam za pranje novaca ima i toga ovdje i razno razne te strane kompanije ili Turske marine u Šibeniku i šta ja znam, koji imaju svoju pozadinu ili razne humanitarne organizacije, čuvajte se humanitarnih organizacija jer to je samo cover, to je samo etiketa jer se iza toga nešto skriva oko novaca kad ista ta crkva iste te globalne ideje za, za, zagovara. I papa, čak i fizički ako gledate, prije dvije, tri godine išu ljubit noge ne samo kršćanima iz Afrike, nego čak i muslimanima iz Sjeverne Afrike, razumijete? Što je jedna simbolična gesta bila, ali je potpuno ona u skladu s tim jednim kršćanskim ekumenizmom. Kršćani to zovu ekumenizam, globalisti, odnosno liberali zovu globalizam, globalizam, francuzi zovu to mondializam, mondializm. mondializm. Uh, evo, ja mislim da sam tu, zato sam i kritičan prema njima i tu sam, a ja, strahovito sam i kritičan i prema biskupskim konferencijama. Nas je nešto bolje, ali možemo lupiti malo i po Reinhardu Marksu, koji je glavni, sad su ga smijenili tamo, bio je glavni šef u njemačkoj biskupskoj konferenciji. Jeste ga vidjeli što on, kakve one, koje izjave dao? I onda ovi su, i ako želite shvatiti, o tome smo isto govorili, ovo je silnu navalo, dva milijuna migranata, kvazi pola migranata, tko to zna, kakvi su migranti, invazori. A ako želite shvatiti njihovu psihologiju, onda morate shvatiti zeleno svjetlo koje im je dao Vatikan, razumijete? koji im je dao, vi morate prihvatiti vašu braću koja čak i nisu u, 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 u dijele Isusa Krista, razumijete? Okay. Tu je katolička crkva odigrala katastrofalnu ulogu. U Americi je još gore. Još tamo. 20 milijuna imigranata imate. Imate sad novog šefa biskupske konferencije koji je inače afroamerikanac. Moram reći afroamerikanac. Ne smijem reći crnac jer će mi neko reći da koristim jezik mržnje, Afroamerikanac. Oni vam praktički imaju svoje pravnike. Imaju svoju cijelu jednu masu ljudi i pravnike. Imaju novaca i to. Oni čak rade protudržavnu jednu politiku, jer ne žele da se ti ljudi vrate, odnosno da ih se deportira natrag natrako njihove zemlje, bilo da je to Honduras ili tako dalje. Jer navodno su svi, to su pretežno, 80% njih su katolici, razum. Međutim, to je jedna sasma drugača kultura. A sad kad si, si spomenuo Ameriku, da. A, ma, malo ću sad skočiti na drugu temu vezano za homo amerikanusa. Zapela mi je za oko jedna jako interesantna rečenica. Neću možda znati točno citirati, ali čini mi se da je nekako ovako išla. Um, američko društvo, američka kultura je zapravo samo parodija europske. I to mi baš zapelo za oko, zato što onda sam išao razmišljati i da, zbilja mi izgleda kao parodija europske kulture. I sada onda se govori o toj percepciji Amerikanaca kako oni percipiraju Europljene, kako europljeni percipiraju Amerikance, kako jedni i drugi imaju potpuno pogrešne percepcije o percepciji jednih drugih. Ja. Da to me sad zanima Amerika koja je nastala zbilja na tim nekakvim ljevičarskim prosvjetiteljskim Prosvjetitelj. mitovima koji su utkani u ustav Amerike. Danas kada gledamo Ameriku govori se o melting potu, govori se o, o tome što je pravi Amerikanac. <laughs> pravi Amerikanac je onaj koji ima američku putovnicu. Međutim, Uh, nekakvi konzervativci američki se s tim ne bi složili i rekli bi ne, Amerika je ipak jedna bjelačka država. Tako je. Koliko Amerika, ima li Amerika uopće budućnost? Uh, je li američka, Amerika bjelačka država? Je li Amerika i na koji način je ona parodija europeizma? <gled> pa jeste, ja bih htio izbijati svoje vrijednostne sudove. Jer ja koliko god sam izuzetno kritičan, prema amerikanizmu, toliko ima neke stvari u mojoj podsvijesti koje mi itekako kako vuku za neke dijelove američkog života, razumijete. Taj individualizam, taj prometeizam, koji je jedna posebna vrsta prometeizma, to najbolje ti vidite u kaubojskim filmovima John Wayne, razumijete, ako njega gledate. To je jedan promete koji nema kod nas, jer mi smo više imamo taj jedan komunalni, kolektivni jedan duh, da što će reći moje moja u selu, moja kata ili moja Ana i tako dalje, uvijek se volimo držati zajedno. A meni se, se to puno više sviđa. Da, ima, ne, ne, ima tu i prednosti. Ne, pazi, u oj, samo ću da ti kontrinem odmah, ovaj prometeizam o kojem govoriš, meni je to sotonizam. Da, da se razumimo šta mislim po tim petom evite evo vidite, zato je bitno te riječi, riječi, te... E, ajmo, ajmo idemo se baviti riječima. Riječi, prometeizma, imate Jack Londona. Čitali dobra. ste Jack Londona ispred... Pre... Ako želite upoznati jedan prometeizam, najbolje je čitati Jack Londona, koji je bio izuzetno popularan, mm -hmm. znate kada? čita se puno u Sovjetskom savezu, a se puno i u nacionalsocijalističkoj Njemačkoj. Uh -huh. I danas je jako popular među, među desničarima, Jack London. Čovjek koji kreće, a ne zna sutra što ga čeka. A tu sam možda ja bio takav jedan Jack Londonovski tip kad sam išao na put, auto mogao me neko zaklata tamo je baciti. Svarno, <laughs> imao sam možda neku ludu sreću. A, oprostite, što, što smo stali, samo da završimo... Individualizam, a, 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 kolektivizam. Kolektivizam, samo da, da se vratimo na, na taj jedan ovaj povijesni okvir. Uhum. Moramo jednu stvar shvatiti, o tome dosta eksplicitno i pišem, i ne samo da pišem, nego i citiram druge autore. Amerika nije produžetak, ona nije nastala, odnosno odmah nakon Francuske revolucije, odmah Francuska revolucija i tekako uticala na stvaranje američkog ustava i slično, čak i Han, ne, Hamilton, Thomas Paine i Jefferson, oni su bili počasni građani Francuske revolucionarne vlade, 1792. devedeset i tako dalje možda oprostite ako sam za godinu, dvije pogriješio, ona je nastala kao odbacivanje Europe. Ona je odbacila Europu. Pustimo sada što je ona prihvatila te genetski jedan pul, jedan genetski fond što su to Europe bili. Ali što se tiče europeizma kao takvog, bilo da je to feudalizam, bilo da je to, bilo da su sve te silne, te se stvari konkretno što je bilo u Njemačkom rimskom carstvu, odnosno sveto carstvo, sa tim masu masu tih taksa, odnosno tih poreza i masu tih financijskih, a ja da ne kažem i što je što se desilo za vrijeme Cromwella, razumijete, građanskog rata u Engleskoj. Ti i Amerikanci, tu ja na neki način čak i simpatiziran s njima, oni su bili siti tog jednog feudalnog, kvazi jednog aristokratskog, kako bi to rekli, staleškog društva gdje, gdje, se morate oslovljavati kiss the hand, kiss my ass ili kako to već ide, ljubim ruke, ovo ono, tu mi se kod njih to dopada ta jedna ležernost. I oni su to odbacili. jedan tehnički detalj koji je kako bitan, nemojte zaboraviti. Amerika je od 9, od 1000, pardon, od sedamdeset 78. pa do dana današnjeg bila 5-6 puta u ratu sa europskim zemljama. Prvo je bila u ratu sa Englezima, sedamdeset znači, Englezi su ušli do Bijele kuće tamo, 812. godine okupirali su u Washington. A čujte, nije to bilo samo u Englezima tako, te se tri tjedna, već četiri tjedna putovati do, do, do ovih uh, borbenih prometeista u, u Ameriku. Nije ih bilo lagano sladati. Nakon toga je bilo u ratu sa sa Španjolskom, da vidite kako uzeli su im Kubu, uzeli su im Filipine, Španjolskoj, sve su to danas američke kolonije. To ne zovu se kolonije, ali jesu. Ajde, Kuba nije za sada. Premda je bila do 62. godine praktički jedan centar za razvratne amerikance za prostituciju, pedofiliju i šta ja znam. Tako da moramo sve stvari staviti u perspektivu. Čak i Čege Varu i ovoga, kako se zove, ovoga Kastra, razumijete? To je bilo jedno perverzno mjesto, Kuba do 62. godine. Onda, Amerika je bila u ratu dva puta sa Njemačkom. E tu bi se ti malo skoncentrirati. To je najbitnija možda detalj, pogotovo ako danas studiramo krizu između Ukrajine, odnosno rat, rat Ukrajine, odnosno rat Rusije protiv Ukrajine. Zašto Njemačka igra tu važnu funkciju? Dva puta su bili Njemci, odnosno, pardon, Amerikanci u ratu sa Njemačkom, jer praktički Njemačka je danas, ja ću se diplomatski prvo izraziti, je polusuverena država. A nediplomatski rečeno, to je okupirana država od Amerike. Baču. Evo nas u nastavku podcasta u Pavu u velikom tolku na Opatovini. Uh, gost gosti profesor dr Tomislav Sunić pričali smo o Americi, pričali smo o američkoj de facto kolonizaciji Njemačke, o, pa smo počeli pričati o Europskoj uniji. Pa daj malo proširi kada govoriš o kolonizaciji uh, nakon drugog svjetskog rata, to je de facto kolonizaciji kol, uh, kolonije su out, to više nije in, pa kako to izgleda kako izgleda taj institucionalni okvir, čini mi se, kroz Europsku uniju, kroz UN, NATO, nešto si o tome počeo govoriti. Opet moramo se vratiti na izričaje i točno definirati izričaje i znate o čemu mi govorimo. Riječ kolonizacija ima malo pejorativni, malo polemički prizvuk, tako, ja je volim koristiti, međutim, ti bi ipak u našem razgovoru da budemo koliko toliko objektivni i neutralni. Znači, u svojom slučaju da jesmo mi svi na neki način kolonizirani putem Amerike, bilo to mi htjeli ili ne. Ja gledam američke filmove kao vojske i konačno ja nisam izabrao Sovjetski savez da emigriram, niti sam išao u Enver Hođ, kod Envera Hoća u Albaniji, on još bio tad živ ako se ne varam, nego sam otišao u dekadentnu Kaliforniju. Razumete? Tako da mi svako može reći s pravom šta ti Tomo sada govoriš protiv Amerike, pa i ti si dio tog američkog sna. Jesam, međutim i tu morate uvijek gledati te nijanse između. Nije baš to tako, razumete? Nije baš to tako. Danas no, biti najveći kritičari Amerike, iznenadit ćete se, upravo su sami amerikanci. I najveći kritičari sami američkog predsjednika sadašnjeg, Neke od njih čak imao sam i časti upoznati i koji su čak i kritičari američke vanjske politike prema Putinu, odnosno prema Rusiji, su bivši zaposlenici, vrlo visoki zaposlenici u Americi koji su sa srećom u penziji pa mogu neke stvari kazati koje prije nisu mogli reći. Mhm. Filip Giraldi, on je bio vrlo važna osoba kad je bio ovdje Domovinski rat on je radio za Ciju i tako dalje, on je velike kritičare Bajdena i čak ne, neću reći da izričito podržava Putina, ali kaže nije baš to tako crno-bijelo, idemo malo gledati drugu stranu. Onda Pet Buchanan, Patrick Buchanan koji je bio predsjednički kandidat, on je u Nixonovoj vladi imao dosta visoku funkciju, ajte da kažem nije tajna, on je se zauzeo i za mog čaču, za mog tatu kad je tata bio u zatvoru u 80. godine, tu u Lepoglavi, pa je pisao u Washington Times, on je, on je bio pisac, čak sam imao prilike s njimi dopisivati se i ne samo ono to, nego smo bili zajedno, razgovarali smo. Dosta je čovjek bio sklon Hrvatskoj, nažalost mi nismo to znali iskoristi 1991. 1992. godine. Što sam htio reći, jesmo kolonizirani neki način, čak i cijela ta njihova i, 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 filmovi, koliko god puno toga je stvarno smeće, mislim, da čovjek odbaci i te sapunice, a, Draže su mi možda i turske sapunice nego ove američke sapunice. Imate u zadnjih, pogotovo u zadnjih 30 godina imate tu uh, odbacivanje etničkog profiliranja. Vi danas morate uzeti kvotu, prema to službeno ne stoji, kvotu crnačkih uh, uh, glumaca kao Washington Denzel ili kako se ne znam im sva imena. To jednostavno mora tako postojati. Morate uzeti kvotu isto amero-meksičkih glumaca, tako da se ne bi film optužio da gura samo jednu bijelu stranu, kao što je to bilo sa Talk, Tolkien, čitali ste Hobbit, mm -hmm. znate, sjećate se onog filma koji je drugo trajao tri godine, gdje nema praktički ni jednog glumca afroameričkog, odnosno latinskog ili azijskog podrijetla. I ta jedna američka danas obsesija, ta, oni to zovu diversity, različitost, ta jedna mišung svih mogućih nacija, rasa i etničkih grupa je praktički dio te, tog jednog novog američkog a, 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 položaja, neću reći sna jer to više nije san jer je za nekog prečo prešlo u noćnom moru. Ja slobodno mogu kazati čak i iz privatnog života da čak i što se tiče mojih promocija, to je bio on od razloga što sam se i vratio devedeset 1993. godine imate negativnu diskriminaciju danas u Americi ja recimo da sam reću potpuno otvoreno da ima možda neka homoseksualna obilježja ili da nisam evropskog podrijetla, moje su šanse, pod uvjetim logično da imam kre, kre, referencije potrebne, moje su šanse da dobim posao na nekom fakultetu puno veće nego mene kao takvog europljana. Jer europljani danas nose tu stigmu, to vidite i kroz novine, da su do rasisti, da su to negativci, tako svi, svima nama se nameće taj istočni grijeh na neki način. Mi smo svi krivi za sve. I mi to plemenitom To Mi moramo to probavljati i slično. I to je na neki način, to se poznalo, to se vidjelo i za vrijeme uh, deložiranja, to se slobodno može reći predsjednika Trumpa, kako je on deložiran, to je dugačka priča. Nije to samo tako išlo, sjećate se što se desilo četiri godine prije toga, kad su mu se podmetalo razno razne igre, da ga se smijeni, odnosno da ga se na neki način izbaci iz javnog života. Međutim, je, Amerika još kao takva, koliko će to dugo trajati, ne znam. Nekad je latinski jezik, evo, naši veliki latinisti Marulić, koji je još dobar bio naš Lasetić, se Vrančić, bio dobar latinist, razumijete? Danas se latinski, vi niste mogli napraviti ja, ja sam inače po materi, sam bodul, po čači sam Dubrovčanin, po djedu sam iz Hercegovine, tako da sam onom, jedan gemište, ono kako se kaže, mišljen hrvatski. Ali ovoga, ja bi vjerojatno napravio karijeru u Veneciji pod, pod, uvjetom da govorim talijanski i da latinski. A danas, ako vi želite, žao mi je reći, ako ja želim karijeru napraviti, čak i ovdje tu, čak i u poslu, ako radite kao u Voltu ili u Boltu ili ako nosite novine ili ako radite kao slastičar, vi morate da nas ta tu lingu u Franku, a to je engleski jezik, konkretno američki jezik. I to, taj jedan kulturni, a, kako bi rekao, taj kulturni imperializam je svima nama nametnut. Kao recimo, pa, starom Rimu. Pa gledajte, neću nešto krivo reći, um, uh, Markus Aurelius, on je na grčkom pisao svoje, svoje knjige i masa njih je pisali su na grčkom, Apulej je pisao na grčkom čekajte svi su svoje knjige i Grekuli, to je bio pevrativni izraz u starom rimu grekuli kao, oni su bili kao potrošna roba jer su imali visoku kulturu kao mi danas u očima amerike europa ima tu nam je tu crpimo mi mozak bilo da je to von braun koji je izumio rakete i koji je praktički stvorio ovo čudo od amerike i ove radare i sve te, pa znate što se 45. desilo, to su tisuće, tisuće patenata su amerikanci ukrali, ovo uzeli, a njemcima i gotovo. Počeo od Glock mašina do ovih kompjutera, sve to je... ali zna. govorio si da, o institucijama, govorio da. si o tome kako je bitno biti dobro obrazovan, dobro da, odjeven tak, da bi osvojio institucije. Ono što mene zanima, prvo što su institucije, u smislu u kojem govoriš. Drugo, čini mi se da, evo recimo uzet ću primjer Evropske unije koja je nama najbliža, da. čini mi se da čovjek određenih stajališta niti ne može doći na poziciju da o nečemu upravlja u tim institucijama zato što je sito postavljeno na taj način da traži samo vrlo specifičan tip ljudi. Mislite specifičan u ideološkom smislu? Specifičan ili... u ideološkom smislu i specifičan u načinu funkcioniranja. Da. Jer uh, možda griješim. Međutim, evo, Europska unija koja ima desetke tisuća birokrata, ne mogu oni probrati sada ideološki sve jednake ljude, nego oni stvaraju nekakav, čini mi se, stroj koji je podmazan na način da konstantno proizvodi norme koje su baš okrenute prema jednom specifičnom cilju. Hoćete govoriti o zelenim nekakvim politikama, o socijalnim politikama, kurikulima, evo ljudima nije poznato da čak u jednoj Hrvatskoj pukom izjavom volje se može promijeniti spol na osobnoj karti. Da, tako je. Ali to, opet to se, kad se u zadnju riječ rekli, promijeniti spol, sve se to provlači kroz tu ideologiju egalitarizma, jednakosti. Jel vi kad tjerate tu jednakost do svog vrhunca, kao što smo to vidjeli u komunizmu, mislim to ne može trajati, jer to je protiv prirodnih zakona, da se razujemo. Ali krajnja točka tog egalitarizma, te, te obsesije sa jednakosti, je to da je čovjek zamjenjiv i promjenjiv. I u biti tu je najstrašniji taj totalitarizam, odnosno ta represija i tiranija. Jer Tomislava Sunića, bez na njegove slabosti, ali i neke kvalitete, možemo ga štancati kao za vrijeme stakanovista. Vi možda to ne znate stakanovista, tako su smatrali komunisti da mogu napraviti norme učinka, norme rada na temelju nekih svojih ukaza, ali to jednostavno nije išlo i zato se komunizam i raspao. I upravo to kad smo kod tih promjena spolova, pa ste postoje jedna stvar koja ne mogu mijenjati. Ja mogu promijeniti svoju kulturu, mogu promijeniti svoj jezik, moju svoju putovnicu, promijeniti četiri puta već to jesam napravio, mogu naučiti još jedan jezik, mogu zaboraviti, ali ima jednu stvar koju ja ne mogu zaboraviti i ne mogu izmijeniti, a o kojoj nažalost se malo, malo govori, čak se i ne smije govoriti, a to je što? Moj genotip. Znači, moj geni. Ja ipak imam tete, jedan izvjesni genetski fond koji sam naslijedio od svojih, ko zna od Praj Lira, možda od Kelta ili ko zna, možda Pragermana. O tome se ne smije govoriti jer se smatra da su svi ljudi zamjenjivi. I zato imate takvu situaciju danas i u i u američkoj vojsci čak. Imate veliki broj afroamerikanaca i jadnih ljudi koji hoće ono, neke socijalne sinaći, kanale da se poslije školuju i tako dalje, što im vojska ipak omogućuje. Međutim, u nekim specifičnim stvarima, da, mal, da ne idemo preveć u širine, kao što je let na avionu, broj, to ovaj, najnoviji Phantom 33 ili čak na običnom avionu, to isključivo su vi nećete vidjeti ma ni jednog jedinog afroamerikanca koji je u avionu F-15 ili F-16, pardon, tako dalje. Jer nemaju te psihofizičke sposobnosti, nemaju te genetske, kako bi rekao, jedan kod za to, razumete? Mm -hmm. To ne znači da sam ja dobar pilot, ja bih vjerojatno razbio, razumete? Isto kao i snajperisti, za to morate imati izvjesne kvalitete. Međutim, danas upravo u toj ideologiji egalitarizma, paradoksalno, ono što nije Stalin i što nije Brežnjev, što nije Tito uspio napraviti kroz to je maš, kroz to jedan egalitarno društvo, vidite, to je u Njemačkoj, u Austriji, svaki dan, to se zove multikulti, Njemci ga zove multikulti, gezelšaft, svaćate. Oni žele stvoriti to jedno amorfno društvo gdje možete ljude kao naštancati samo tako, pa nije baš tako. Pa ne možete vi von Brauna stvoriti ili von Brauna ili jednog Goethea ili jednog Schopenhauera samo tako i sisati iz prsta. Za to treba postojati jedna predispozicija genetske naravi. Međutim, to moram biti oprezan jer to je već jedna tema, razumijete, recimo sociobiologija, genetika, <kuh> u koje nije pametno ulaziti jer može to, čovjek izgubiti svoj ka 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 posao. Kako onda, ono što sam pitao na početku, kako ući u institucije? Kako ovladati institucije? jedan je način, vidite i sami, ja mogu ih nabrojati, par mojih kolega, a zašto ne, mislim, ako želi. Frta Petešić, poznam u roditelji, čovjek je napravio, po... Zdravka Bušić, Bra Bartulica, a čujte što je. A ljude mogu se kupiti, daj ti nose, neko će za penkalu, a neko će za 20.000 eura. Pa ja sam prošao kroz to isto, samo sam znao reći, Zna, neće biti prosto. Ja sam sve rekao da ne budem preveći eksplicit. A okay, okay. pa ja vam tako mogu deset nabrojati ljudi. Ovo sam ja sjediti. Ja sam s Tuđmana, sam dva put razgovarao o Ničeju, smo razgovarali o Divaldu i o revizionizmu. malo nešto smo se tu bili. I, I kada gledamo, kada gledamo modernu EU, uniju, ono što si govorio, te petoljetke i tako dalje, pa to isto imamo sada u EU na isti pa, način. Da. i. i, i... Čini se da će se onda Europska unija, da će ona slijediti nekakav put kojeg su slijedili komunističke zemlje, da će se raspasti. I sad je moje pitanje, ok, mi kao mala zemlja, kao relativno nebitna zemlja u ekonomskom smislu, u smislu ljudstva, koja je budućnost Europe i samim time koja je budućnost nas, Hrvata, u tom jednom procesu? Oprostite, mislim da budem ipak akademski da ne idemo pole, polemički okay. govori. Drago mi što ste ovo postavili pitanje, moram samo dovršiti ovo što ste malo prije rekli. Okay. Glede Europske unije, najbolje se pitajte ko bira ljude u Europsku komisiju. I ko bira ljudi u ova viša tijela? Ustimo Europski parlament. Ne biram ih ja. Ne biraju građani Njemačke, biraju Frenkova. Oni idu po jednoj vertikalnoj liniji. Pogledajte ko je šef Europske komisije. Ona je Madame von Leyen. Znate kakvi je njemci, moji kolege zovu? Madame von Lügen. Lügen znači lagati. <laughs> Šta je ona prije toga bila? Uništila Američ njemačku vojsku, bila je šefica, znači Merkulica je postavila... Nije, prije 7-8 godina bila je ministrica za obranu. Njemačka vojska je onda skrahirala totalno, mislim skrahirala u smislu... Nije imala dovoljno financije da se malo ospostavi i tako dalje. I sad je po toj horizontalnoj liniji zasila na mjesto čega? šefice Europske komisije. Ili pogledajte kod nas, ne treba ići daleko. Šimonović, kako se zvao bivši diplomat, malo je račao, sjećam ga se još kad smo radili o diplomaciji. On je sad u narodima. Pa nije on s bogom dat on je, je neko poslao tamo, ko, ne znam. Ili uzmite, kako se zove, on je radio, nekad isto bio suradnik Udbe. Isto je radio u Europskoj komisiji, on je neki član, komesar za nešto, dole iz, iz Juga. Minic. Mimic. evo, Minicu. Na temelju čega? Čuo sam ga kako muca engleski jezik, bili smo par puta za... Ne, ne se čovjeku rugat. Nisu to neke kvalitete, niti karakterne, da ne kažem ideološke, niti ovo on. On ide po to nekom ključu i tu je taj meni misteriozni ključ. Oprostite, ne bi se ti opuštati u te konspirativne, to nikad nisam volio. Ja se uvijek volim pitati retorički, kome on služi, razumijete? Kao što je to, kome služi rat u Hrvatskoj, kome služi rat u, ovo, u Ukrajini, kome služi, uvijek se pitan Cui Bono, kome kome on služi, razumijete? Znači, u svakom slučaju nije on došao tamo na, ili gospođa ta, ili tih 27-28 komesara, ili kako ih zovu, inače u Francuskoj ih zovu komisero, komisero, a kod nas ih, kako ih mi hrvatski zovemo, zastupnici ili članovi komisije. Članovi klune, daj, da. ima, ima ljepši jedan stručan izraz, ali se ne mogu sada sjetiti, one su došle tamo po tom jednom političkom ključu, uključujući ona gospođa koja je bila neko vrijeme, slabo sam je upoznao, ministrica vanjskih poslova i ono, meteorski na jedan put je završila nekom visokom položaju. I ova gospođa iz iz Provence dole, kako se Kolinda Grabar Kitarović, razumete, kako je došla te pozicije, vjerojatno je imala neke svoje kvalitete. Da li su to seksualne naravi ili ove, ono vjerojatno je dobro, ali čujte, nema tu slučajnost. Mene isto niko nije pitao Suniću, e, hoćete ovo uzeti koliko ste knjiga pročitali. Moje proklesu u koje ne pripadam jednom klanu, ne morate jednom klanu, ali da li ćete vi sad pripadati Sorošovom klanu, pa pogledajte ko financira, ne mogu sad o možemo govoriti, slično sve te NGOs ili te nevladine institucije. Po pa, pa samo gledajte odakle im dolaze novci. Odmah će vam biti jasno koga moraju služiti. I logično, onome kome služiti, ne nemo, možete pljuvati u njegovu juhu, razumijete? Pa jasno, imamo te štiftunge Te štiftunge po Europi, imate i, i, je, Sve to vas... je. I sad kažem, evo opet, I Europa sed... je premražena time tako. i petoljetkama i, i petoljet... nekakvim komesarima i tako dalje. I sad ja opet pitam, koja je budućnost Europe I, tako, u skladu s time koja je naša I Ja ću reći odmah da sam pesimista. Kao prvo je da, mislim, hmm. to je velika tema. Idemo, gdje dakle, da počnemo? Od Europskog. Ka... Savez za čelik i za željezu. Ugljeni, Ugljeni čelik. Koga je osnovao? Šuman, e, Monet. Ja, čujte, moramo sve staviti stvari u kontekst, u jedan kauzalni, jedan uzračno posljednički kontekst. Ona je nastala nakon drugog svjetskog rata. Tu je Amerika imala važnu, Eisenhower, tu je i CIA imala važnu ulogu. Isto tako, nije bilo samo stvaranje jedne Europske unije, nego da se drže van, da se Sovjetski savez drže vani, što oni kažu, to keep them out, E a da, a, da, se Njemačku drže in, a da se Njemačku drže pršapom američkom, razumijete. Uh -huh. to, to, je bio glavni razlog i stvaranja NATO-a ujedno i Europskoj uniji. Druga je stvar kako se sada Europska unija razvija, razumijete. I druga je stvar, nemojte zaboraviti, Njemačka još dan danas nije potpisala mirovni sporazum niti sa Rusijom, niti sa Francuskom, niti sa Engleskom o prestanku drugog svjetskog rata. To je zemlja polusumere, suverene naravi i cijelo njeno zakonodavstvo je u biti premreženo s tem jednim poratnom stigmom jednom poratnom psihozom tako reći imate četrdeset tisuća vojnika trideset tisuća amerikanaca i deset tisuća engleza imate u vijecarku einsteine to je najveća baza tamo imaju najmodernije bolnice sve amerikanci sve ove ratne operacije što ste gledali ne mislim samo o ovo što šalju oružje sada u poljsku nego ove ratne operacije na bliskom istoku i ovo u Izraelu, to, to ide sve preko Njemačke, tu, tu lete avioni, ako ne, tu idu preko avijana, što vam je to? pet minuta, tri minute, šta? Mm. I što želim kazati vratimo se opet Europska unija, ja imam dva razloga i to bi naši građani trebali znati zašto me to vrijeđa, o, pogotovo kad čujem premijera i njega, dok te poznam, jadni, jadni ljudi toga, A ovoga mi ne smijemo, pogotovo mi stariji, moja generacija da Europska unija baš za vrijeme famoznog Maastrichta, koji je baš na neki način poklapa se sa priznanjem Hrvatske, 92. i 93. Maastricht. Tako, da za... Znači, oni doslov se nisu ništa napravili u smislu zajedničke vanjske politike, ni u smislu zaustavljanja rata. Tu su se šetali, ja sam čak kao mladi diplomat ovdje razgovarao s njima, imao svišo na jela, skupa i tako dalje. U bijelim kutama su išli, zvali smo ih sladoledari, razumite. I oni nisu osnovnu političku, o tome puno pišem, teze znali postaviti ko je agresor i ko je žrtva agresije. I dan danas od tome se govori kao jedna i druga strana tu suplet Tako da tu neku preveć veliku ljubav prema Europskoj uniji pokaziva, ja tu ne vidim razloga. Druga stvar, što se tiče zajedničkog europskog života, pa čujte, nije to ništa novo u povijesti, vratimo se malo unad. Čak i ako EU unija nestane, pa bilo je, pri... pa Austro-Ugarsko carstvo trajalo je 500 godina, žujete? I bilo je stabilnije i kvalitetnije, imalo je zajedničku kulturu, protezalo se do Laova, do Galicije, znate pa, dok sve je išlo tamo do Zibn, Birgn, do sve Re... do, do Rumunjske. Marija Terezija je bila puno pametnija nego ova njena uh, von den Lügen, von Lajanice, šta, kako se zove, razumijete. I zato tu ne treba sad neke stvari govoriti, e sad smo mi nešto otkrili, ono, to je tipičan taj komunistički men, mindset, kako bi se, mentalni sklop, razumete. E sad će doći nešto novo, sad dolaze dane Europe deveti, deveti, Kakav dana, pa bilo je uvijek dana Europe. Dane Europe je bio kada? 1683. kad je princ, ne princ je još bio, bio mlad, kad smo Turke izbacili iz Beća ili u Budimpešti pet godina nakon toga kad, su, kad, su, kad smo Turke izbacili iz Balkana ili kad je princ Eugen došao šteta što nije dulje ostao i 1698 došao je do Sarajeva bio bi on ostao Sarajevo Turci su počeli bježati ali pokvareni Francuzi moraju sve trupe vući sve od Vinkovca gore i pješice trebali tri tjedna pješači do Lila sve gore do sjeverne Francuske što znači Europska unija? Pa imali smo onda Sveto rimsko carstvo. Kako god je bilo, ali bilo je, pazite. Postojalo je, znate od kada? Od otona tamo, od stoljeća, pa svega do, do Napoleona. Napoleona ga je slušio godina. Pa i onda, mislim, govorit sad o nekoj Europskoj uniji. Europskoj uniji je kratko, evo, kratko, kratki odgovor. To nije nikakva politička unija, to je u biti financijska transfer unija za slanje novaca. Vidite što su Grci napravili, što su Poljaci, su si dobro omastili Brke, su znali uhvatiti novac, a mi čak ne znamo ni to. <laughs> ja. A praktički ja tu ne vidim neku zajedničku politiku. Orvan ima jednu, koga ja je cijenim, politiku, uh, gospo, uh, Macron ima drukčiju politiku vanjsku, Englezi su potpuno izišli van. A što vam to govori? Ja mislim da tu ne treba čovjek ima doktorat. Nek' sam zaključi kakve su budućnosti za Europsku uniju. Da pače, lijepo je ime, ja volim to ime, europske unije, Ali to mora imati što? Koje moraju biti temeljine? Ne ekonomija, ne financije, nego kultura i politika. To mora stavati na prvom stranu. Imamo zajednički jednu jezik, zajednički meta jezik i zajedničku jednu kulturu koja se vuče od ono što sam rekao, od Platona pa do, do, do dana današnje i slobodu jednu, a ona, Evropska unija toga nema, ona je praktički jedan privjesak, jedan, kako je jedan mali pandan, jedno slijepo crijevo NATO-a, jer praktički ako gledate i zemlje koje su u Evropskoj uniji, osim Austrije i osim, čekajte, ili tu Švedska, sve su zemlje članice NATO pakta, Znači, ona je praktički samo jedan izdišni organ, a ko je iza NATO, a znamo i sami. Da, da. da. I, I, sam NATO kao takav on je imao svoju pozitivnu ulogu, a protiv koga on sada i Zato sam evo već kad smo i kod Ukrajine, neću sad, ima tamo krasnih dječki i u Azovu, ima tamo krasnih... evo baš mi piše kolega Francuz, dobar prijatelj kolega, njegov prijatelj je stradao prekriče jučer u, u, dole u, u Mariupolu. On se tukao u Azovu, inače čovjek je vrlo kulturan dječko, 28 godina Ukrajinac, Međutim, ja sam jako kritičan i prema njima. Ja se uvijek pitan za kome ko oni služi. Ko se s njima koristi? Pa, kad ali dobro, ko nećemo. Sad tu vi postavite. Kad pitan. se već kod toga ovoga, mene zanima, evo, promatrajući sukob u Ukrajini, vrlo mi je teško vidjeti koji je točno koji je, koji je ruski endgame. Koji je trenutak u kojem Rusija kaže ok, imam ono po što smo došli, to smo dobili, to je to. Gledajte, ima u sociologiji jedna, da ne nabacujem se s frazama, izraz koji se zove na engleskom, dvoraču, na hrvatskom, um, neočekivane konsekvence, odnosno neželjene konsekvence. Vi imate, recimo, jednu fiksnu ideju. Um, imate jednu ideju, ja ću na po, po, početi tako raditi, međutim ona ta ideja potpuno skrene i po sasvim sas drugčije konsekvencije. Što je imao Putin u glavi, ja ne znam. Ja mogu samo nagađati ovdje tu. Što je imao Ante Pavelić, vjerojatno, kad je došao tu T-Deum, kad se slavio, znate, u Travnju 1941. godine, to je sasvom drugčije bio drugčiji t nego što je bio t u u Svivnju 1945. godine, razumijete, odnosno u Travnju, četiri godine nakon toga. Onda je zavladala opća panika, niko nije znao, njen je glavni rep. Tako je za Putina, ne mogu sad u njegovu psihu ući ja mogu samo nagađati neke stvari. Međutim, jedna je stvar, ne želim ih opravdavati, oni imaju svoje motive, imaju svoju verziju istine, nemojmo zaboraviti, u istočnoj Ukrajini veliki broj Rusa živi, odnosno rusofona, 15-16 milijuna. To nije, nije malen broj na zemlji od 30-40 milijuna ljudi, razumijete? Znači, on ima jednu tu, a evo idemo malo dalje. interesantno vidjet ćete u našim novinama, i ne samo pro režinskim nego čak i u kritični, čak i kod naših kolega, tu je malo došlo do nesporazuma, prošli putaju u našem razgovoru, Čovjek se mora pitati kome služi taj rat. I mi je interesantno, uvijek u tom ratu zaboravljamo jedan faktor, a to je Amerika. A znate koja je bila uloga Amerike 2014. godine? One su praktički Zelenskoga Grinuta doveli na vlasnik, oni su ga instalirali tak, i onda morate gledati još i prije toga, još prije toga još sa gospođom ona koja je imala pletenice na kosam. Da, da, da. No, oni su imali tamo i svoje agente koji su se iza razno raznih humanitarnih organizacija još u tamo dvije tisuće godine znači od tih famoznih baršunastih revolucija moj kolege, da bude malo proz, znate kako je to zovu analne revolucije, <laughs> gdje se slavi, gdje se stavljaju te za razno razne, razne za, zastave o, raznih pederasta i lezbijki i tako A... dalje i ovoga, i tu morate uzi, uvijek uzeti to je u Hrvatskoj, mislim, ok, Tuđman je bio Tuđman, međutim, krajem 90-ih već se osnivaju, Soroš već dolazi u Hrvatsku, ranih 2000-ih imamo već rodne analize udžbenika, detuđmanizaciju, Takav. Um, razno razne štiftunge financirane od bog zna kudi, i Kod tako da, dalje, da. dakle, to je nekako i Hrvatska, i Hrvatska je na, na tom tragu, i kod nas se spol mijenja izjavom. <laughs> i kod je. nas postoji isto spolnopartnerstvo, e, itd., itd. Nije ni Ukrajina imuna od toga, na kraju krajeva, oni su puno siromašnija zemlja od <laughs> da. Hrvatske, treba razumjeti to s jedne strane. S druge strane, čini mi se da Rusija opet ima povijesno jedan drugačiji pogled prema Ukrajini Aha. nego što bi, ne znam, možda Srbija imala prema Hrvatskoj da. i tako dalje, jel' ja. Je, to sve u svom slučaju to stoji, pa oni on imaju svoju verziju istini, nema zaboraviti za, za Petra Velikog za mm -hmm. cara njihovog Ukrajina je bila isto dio, to je srce Bjelorusije, razumijem. i tada je čak Bila Rusija veća nego što je danas, izgubila i Kazakstan, izgubila je sve te zemlje, a ono što je simptomatično i tu stoji. Bez obzira se s njim slažem ili ne, da se NATO, usprkos spada komunizma, on se širi, širi se e, do Bugarske, do Moldovi. Suprotno dogovoru kojeg su imali sa Rusima. Da, no, da nažalost, nigdje to nije pismeno, tome je problem, tu su možda Rusi pogriješili. Nisam ja njihov zagovornik, svačno. Oni, a NATO se širi, imate ih sad, tu su i dole u oko Senja, šta ja znam, ne mogu, ne u Gospića, ne mogu, ja ne znam, sva ta mjesta gdje se oni nalaze. Svugdje imaju baze. Znate koliko amerikanci imaju baza? Službeno imaju 140 baza u službenom, vojnih a neslužbeno tri put više, Šta ja znam? I uglavnom Rusija to nije činila, to ona je kontinentalna zemlja, možemo zaboraviti Rusiju, ako gledate, ono, to sam zaboravio reći. I to je možda jedna važna, važna točka koju bi ti joj podvoći. Samo vi izvolite me prekinu. Um, Americi je u biti najveća glavobolja i najveća um, noćna mora. Spoj Njemačke i Rusije. Jer su geopolitički ujedni u jednom istom vezu od vladi Vostoka. Znate koje su to udaljenosti. Tri put više nego u Americi. Morate sedam dana s kolima se uvoziti. Pa sve tamo do, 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 do Baltičkih država, odnosno do, do, do Ljubeka, do, do, do Njemačka. I to je u, u američkoj vanjskoj politici još prije početka Prvog svjetskog rata. Krajem devetnaest stoljeća. Još od Monroeove doktrine. Početkom 19. stoljeća je nastup to je ta doktrina Monrova, predsjednik Monroe, da se nemaju europske države što miješati bilo da je to španjolska engleska ili francuska niti u meksiko niti u latinsku ameriku mi, to je naše područje to je naš, mm -hmm. naš, naše lovište vi nemate tu što evropljani traži. međutim nakon prvoga pogotovo nakon drugog svjetskog rata to se ne odnosi na amerikance koji praktički imaju svoje ispostave od Filipina, gdje bilo koje mjesto pogledate, od Grčke, Italije, Avijano, sva mjesta tamo ćete njih naći. I njima je zato najveći problem da drže odvojenu Njemačku od Rusije. Vidjeli ste Šolca, novog, inače on i nije bitno sad kakav je, a onda je on sav isprepadan. Ali ima jednu ovakvu politiku, ne želi previše antagonizirati Rusiju, znači Njemačka Vlada ne želi previše antagonizirati Rusiju ne samo zbog toga što ovise o plinu 50%, posto njihovog plina nego zbog toga što imaju tu i političkih popo, i povijesnih razloga jer Njemci su na tom mjestu gdje se sada ratuje tam karkov tamo su bili strahoviti jer tamo je po stotine tisuća ljudi stradalo 43. i 44. su bili užasni ratovi i onda njenci imaju taj jedan kompleks krivice, ne žele se previše gurati sa tim svojim pancerfaustima, navodno će im dati neka ta oružja. Dobro, tu su njenci dobro rade, dobro rade pištolje i dobar pancerfaust, znate kaj je mm. ove za razbijanje tenkova. s druge strane, moraju paziti na tu jednu odnos sa Rusijom, shvaćate jel? Od Katarine velike jer ste bili u Rusi su tamo kad je pa, pa, nakon pada Napoleona, Rusi su bili u Berlinu, su su prijatelji bili sa, sa Nijemcima. Nisu to samo bili ratne okolnosti. I to je Amerikancima najveći problem. To je noćna mora. Ako se poveže Rusija i Njemačka, što se zbiva? Gotova je Amerika, gotova. Fizički kako god hoćete vojnom ona više ne postoji. Jer kad uđe jedan mozak Njemački, kad se spoji sa jednim silnim da. Bogatstvom jedne Rusije. E, ti si prijatelji sa Alain de Benoaom i sa Duginom, poznatim no. ruskim... Uh... Mi smo si dobre kolege, nismo ono prijatelji, ali sa Alain de Znam Benoilom da si sam jedan put rekao da imaš njegov broj telefona pa sam zaključio... Ja. Da, da, ja nisam si kolega, njega cijenim, u masu A. stvari se ne slažem, čisto glede teoloških nekih stvari. Alain de je puno bliži, on, mogu li za njega reći da mi prijatelj, ali inače cijenim jedne i druge. Slobodno me možete pitati, na cijenim, bio sam čak i njegov gost, to nije tajna, sjedio sam, imali smo, prije 5-6 godina je to bilo, bila je velika jedna konferencija gdje su došli ljudi od svih desnih stranaka i ne samo desnih, nego i, bilo je bilo tu i biznismena dosta, i mi smo imali podijeljeni, smo bili u dvije grupe, velike grupe. Jedna se bavila slučaju literaturom, ja sam imao predavanje o Dostojevskom, Zinovjevu i tako dalje, o Homo Sovjetikusu, a druga se bavila biznismenom. I vjerovali ili ne, ko je bio isto pored mene, ko je sjedio, gospodin Dodih iz Republike Srpske. Dodih? Da. On je sjedio tamo sa cijelom svojom delegacijom, bilo je on, onda su došli ljudi iz FPO-a, koji je bio, ali straha bio na vlasti mm. ove Štrahe, mm. onda su došli iz odmarin Lepe, nije ona, pa ona je poslala svoje ljude iz, uh, from, ne, kako se zove, uh, Rassemblema Populaire, znači ona je poslala, onda su Englezi iz Ukipa su došli, iz bnp mm. bilo je par Amerikanaca, Kažem, isključivo mi smo imali jedan literarni sastanak. Gdje, gdje, gdje je to bilo? I to nije bilo u Carigrad, tako se mjesec zove izvan Moskve, Ja nisam praktički Moskva ni vidio. A da. da. Tamo. Tamo smo razgovarali i ono, ja sam prije Dugina upoznao na jednom kongresu revizionista i falangista u Španjolskoj, ne bi mi vjerovali. Ima počasna što gosta. ne bi da, počasna gosta je, šta je, mislite koja je bio moja prijateljica, stara gospođa divna, inteligentna. No, ne Mirjana, nego Višnja Pavelić, ona je mene jako volila, ali puno toga je prevodila na španjolski iz, iz moje, iz sa francuskog. I ja, ovo, uh, Višnja, znate, čuli čuvam, sam. Čuli za Višnju Pavelić. Da, govim, imali smo govor, ja sam tamo, njega kad prije 10-15 godina, dopao mi se zašto, kažem, se ne razlikuje ovo maso stvar, ali on Tečno govori, piše, govori. Super, Desetak jezika. Ja sam čitao nešto dugina i mogu... Prilično je ezoterično, moram biti. Je, prilično ezoterično. Te, jako je teško, teško ima isto izražaj. Jako je težak. I tu, mislim, ja ga ne bih sugerirao nikome. Ne, ne bih ja. A tu, što se tiče A, političke stvari, tu se s njim na ne slažem s nekim stvarima. Za kraj, jedno A. pitanje. Čista špekulacija. A, što će biti s Bosnom i Hercegovinom? Hoćemo li napokon moći ostvariti taj treći entitet, evo vidio sam da sad su Amerikanci počeli govoriti da će podržati kao Hrvatsku u trećem entitetu i tako dalje, ili će se. biti nekog rata, koliko su tvoje predviđanje? Moja predviđanja, ste nemojte vjerovati u lijepe slatko riječive, izraže što čujete u Americi, sve je to krasno, ljudi gledaju svoje interese, kao prvi prvo ćemo otvoreno reći, Uh, Bosna i Hercegovina to vam je Jugoslavija u malom. Jedna umjetna, jedna fiktivna država, jedna pomalo para država više, koja praktički funkcionira samo na novcima od EU, odnosno Ujedinjenih naroda, koja je prepuna tih razno agencija i tih, da da i špilskih agencija i koliko doćete, koja praktički, kako da je, koja praktički ovisi o prokonzulima iz Europske unije i prokonzulima iz Amerike, razumijete. Nema ta država jednu svoju samobitnost, ljudi tamo su praktički odvojeni i dalje. Ono što ja zamjeram, Hrva... ono što ne zamjeram. Nas ima jako malo. Mi možemo sad govoriti o Sanđaku, možemo govoriti da ćemo vratiti Hrvatsku sve tamo do Trebinja i šta ja znam, ali vi ne možete vratiti prvo ako tamo nema više ljudi, razumijete, ako Hrvati izumru, ako ja više sretnem Hercegovaca u, u, u San Francisku nego i što stoji sretnem ili u, u Ludwigshafenu, pored Njemačke ih ima puno u Ludwigshafenu, imaju svoje večeri Hercegovačke, isto tako. Dragi su mi, ja sam isto Hercegova čunjići po, po drugoj jednoj liniji. Međutim, sa 200 tristo tisuća ljudi, kako vi možete imati svoj identitet? Ja vas to malo provokativno pitam, na temelju čega? Ne da se ja sad sa Komšićem ili sa, kako se zove, Izet juniorom, da se slažem što onim kažu. Ali oni imaju jake argument. Vi, kako vi želite imati jednu državu, jednu svoju državotvornost, mi hoćemo građansku državu kad vas nema više. I sad poanta je to, a to se konačno odnosi na Hrvatsku, ja pretpostavljam da je to odgovor i na vas. Ako se ponovno još li sjeli 200 tisuća ljudi, a nemojte se onda čuditi da ćemo mi onda kao narodi nestati. Hvala što si bio moj gost. A, tvoje knjige se mogu nabaviti sve na Amazonu, rekao si... Nadam se da ćemo se vidjeti još nekom prilikom. Ti dolaziš redovito meni na desničare u Pabu, također ovdje je veliki tolk, pa ćemo se vidjeti, nadam se, i ove srijede. I evo, to je to. Hvala što si došao. Hvala, Hvala. Hvala